Moj babo je bio izuzetak. I on bi došao i rekao učiteljima, niko ne smije da ga pipne. Ja sam bio tu, osjećao se kao kralj. Ali tako se podiže dostojanstvo, jer kad ti svoje dijete zgaziš, nema posle od njega ništa više. Kad ga ti u malim godinama slomiš, iz porodice, iz škole, ne vrijedi ono poslije, nosi ono traume cijeli život. I on bi njima rekao, ako napravi problem, zovite mene. Ali da ga pipne, niko ne smije.